Moje ime je Ksenija Kulić, ja sam vlasnik portala Biciklijade.com. Volim biciklirati zato što zbog zdravlja, zbog što vidim nešto što autom u stvari nikad ne bi mogla vidjeti i zbog druženja u prirodi. Kroz portal Biciklijade.com biciklizam se promovira na taj način da mi objavljujemo sve biciklijade koje su na području Hrvatske i regije. I znači svatko ko organizira biciklijadu može poslati nama besplatno objavu i naravno onda ljudi gledaju te objave i velika je posjećenost. Bicikl je u stvari ko dio obitelji. Ne bi se reklo da je ljubimac zato što u stvari mi njega tretiramo kao i prijevozno sredstvo i nešto na što mi pazimo, a ne mogu reći ni ljubimac, a ni dijete. Moja obitelj isto biciklira kao što bicikliram i ja, i suprug i dijete. Kad obitelj cijela se vozi na biciklu, to je nešto super. Znači vi se onda u stvari prilagodite vašem djetetu i vi vozite onako kako vozi vaše dijete. Znači nema presinga. Pa nemojte se bojati biciklirat. Biciklizam je nešto super. Ne trpe vam koljena i zglobovi kao kad trčite. Možete sa biciklom doći gdje god želite. Znači kombinirate 2-3 prijevozna sredstva i možete stvarno obići cijeli svijet.